Ljudska prava i hrvatska europska perspektiva naziv je javne rasprave održane u poslovnoj školi Minerva u Dugopolju. Splitsko-dalmatinsku županiju podsjetio je predsjednik Vlade Republike Hrvatske za društvene djelatnosti i ljudska prava dr. Slobodan Uzelac sa suradnicima. U Visokoj poslovnoj školi Minerva održao je predavanje na temu ljudska prava i hrvatska europska perspektiva. Riječ je o predavanju u kojem se okupljenima željela skrenuti pozornost na najugroženije skupine danas u Hrvatskoj. Stanje ljudskih prava u Hrvatskoj u političkoj i institucionalnoj kategoriji je na europskoj zavidnoj razini, a na onoj životnoj stvari nisu onakve kakve bi trebale biti, istaknuo je potpredsjednik. Stvarno stanje stvari u realnom životu, pogotovo u nekim područjima, nažalost, tu zaostajemo. I to je ono što moramo napraviti, ne zbog te Europe, nego zbog nas samih, jer ljudska prava su prava koja služe našim ljudima, a ne Europi. Pogotovo nekim kategorijama ljudi, a to su one kategorije koje su zapravo slabašne, koje traže zaštitu. To su djeca, to su invalidi, to su pripadnici raznih manjina. To je, nažalost, jedna većina, to su žene, bilo kao radnice, bilo kao nezaposlene, pogotovo radnice koje teže dobiju posao, lošije su plaćene itd. Prve dobiju otkaz. I zadnja jedna kategorija u posljednje vrijeme, sve brojnija i sve ugroženija, to su osobe treće životne dobi. Dakle, stari ljudi. Evo, to je ono u čemu smo mi normativno dobri, ali u životu imamo još puno posla. Okupljena je zanimala i tema Europske unije. Posljednjih mjeseci činili su se veliki napori da se zatvori poglavlje 23. Hrvatsko pravosuđe činilo je drastične pomake i velik je broj otvorenih sudskih predmeta prepolovljen. Ipak posljednjih dana u javnosti stvorio se dojam kako Hrvatska u lipnju ipak neće biti spremna za ulazak u Europsku uniju. Pravo da vam kažem, ja se ne bavim tim nagađanjem kad će biti. Naša je obaveza, nas u vladi, mi smo u toj stvari vrlo suglasni, da mi radimo svoj posao, što je moguće kvalitetnije, jer to kad će biti ne ovisi o nama. Jer ne ocjenjujemo mi sami sebe, mi radimo svoj posao. Naše je da ga radimo što bolje, a drugima, Mađari su u tome, ali ne samo oni, nego i druge zemlje, je da to ocjenjuju. Ne bi smatrao ni malo tragičnim da mi u tom smislu ponešto malo koji mjesec zakasnimo. Više bi me brinulo da nešto smuljamo i zbrzamo u pogledu kvalitete, pa da nakon toga imamo rješenja koja nama nisu dobra. No, vratimo se na temu. Kršenje ljudskih prava ne mora nužno biti primjena nasilja, ugrožavanje nečijeg života i egzistencije ili diskriminacije po bilo kojoj osnovi, nastavio je potpredsjednik Vlade. Većinom članovi županijskog vijeća, ali i studenti Visoke poslovne škole Minerva postavljali su pitanje za pitanjem, čime su pokazali zavidno znanje na temu o kojoj se vodila javna tribina. Mi, evo, samo u našem nastavnom planu i programu imamo nekoliko kolegija koji su jako bitni za ulazak u Europsku uniju, da pače. I uvjet Europske unije je da prihvatimo sve ISO standardne i norme i temeljem toga smo mi u nastavnom planu i programu jednostavno implementirali kolegiju upravljanje kvalitetom, gdje studenti uče sve ISO standarde i norme koje su bitni za u Europu. Znači, to je prvi korak koji smo mi napravili da ih što prije približimo u tom smjeru. Jeste li euroskeptik ili eurooptimista? Čeka li nas bolja ili gora budućnost nakon ulaska u Europsku uniju? Samo su neka od pitanja koja se nameću obzirom na činjenicu da su svi međunarodni papiri potrebni za ulazak u Europsku uniju već potpisani. Svi sudionici su se složili da je bitna informiranost, a čini se da su naši studenti iz Dugopolja već dobro informirani o svemu te spremni za rad u Europskoj uniji.